Ljetne vrućine i u rujnu, koje posebno visoko temperaturu podignu u Livenskoj sportskoj dvorani, nisu omele livenske rukometaše da krenu u pripreme za novu sezonu Rukometne lige federacije. Pod budnim okom i u svakodnevne savjete i upute nekoć legendarnog hrvatskog rukometaša, sada poznatog trenera Vladimira Jelčića, mladi rukometaši rukometnog kluba Hrvatska svakodnevno bruse formu za početak nove sezone. Prošli tjedan smo odradili nešto vani, dvorana još nije bila u funkciji. Znači, prvenstvo bi trebalo krenuti 21. ovog, raspored još ne znamo, pa za sad ovo što smo odradili možemo biti zadovoljni. To su domaći momci koji igraju seniorsku ligu, pa smo zaključili da je ono što smo prošle sezone napravili, što smo skupili određen broj bodova, zanimljivo. Kao to možemo okarakterizirati kao uspjeh, jer kad pogledate oni su još uvijek, osim izuze braće Vrdoljak, U 17, U19, U21, tako da ćemo morati biti strpljivi, morat ćemo im dati vremena, prostora. Deni Karadža je otišao u školu u Mostar, igraće za Velež. Marko Čamber je upisao fakultet u Splitu, tako da smo bez njega. Imamo peh, naš Ilija Mali Križan je imao lom noge na dva mjesta, operiranje, tako da nećemo moći računati na njih trojicu. A ovo drugo ćemo se morati prilagođavati. Jedan od onih koji su postali već sinonim za livenski rukomet je Ivan Vrdoljak. Na njemu i njegovom bratu Jakovu, osim što je zadatak da budu lokomotive cijele ekipe, je već par sezona i zadatak učitelja i mentora mladim igračima. Pripreme su krenule, znači opet ista ekipa, doslovno par igrača, fali, evo, vidjeli ste na treningu. A sezonu planiramo bar biti na sredini tablice, tamo da, pošto evo sad su malo i ovi mlađi iskusni, iako smo vjerovatno najmlađi u ligi, već dvije sezone igraju u prvu ligu Federacije Jug, tako da u treću sezonu ne bi trebalo biti sa problema. Mislim da već imaju iskustva nekog, iako su mladi, ali vidit ćemo evo kako će pokazati sezona ova. Na samom ulasku u ovaj rang, Rukometnu ligu Federacije, Hrvatska je u nedostatku domaćih igrača dovodila jako puno igrača iz drugih gradova. Par godina odrastanja i treninga uz dobre suigrače izgradili su nekolicinu mladih livenskih igrača u ozbiljne rukometne potencijale, spremne, unatoč svojim mladim godinama, na borbu sa najboljim ekipama. Sve više se trudimo, imamo više treninga, više odgovornosti je na nama. Se moramo preuzimati odgovornost što su prije stariji preuzimali, sad mi to moramo. Više treniramo, više se trudimo, tako da ja mislim da se vidi napredak. Pa ja se nadam da ćemo uspjeti ići sigurnije iz svake utakmice u utakmicu. Trebamo još puno raditi, mi smo ipak momci od 17-18 godina, 16, tako da mi ćemo davati sve od sebe uvijek, a sad kako će biti vidjet ćemo. Nadam se da će biti što bolje. Pa evo ove sezone, mislim da će to biti puno bolje nego prošle, a prošle je bilo puno grešaka jer bili smo dosta mlade, a ove godine smo već malo iskusniji. Mislim da će biti puno bolji. Cilj je Livanjskog rukometnog kluba kroz sustavan i temeljit rad izgraditi dovoljno jako rukometnu školu koja će moći redovito odgajati igrače za prvu momčad. Potencijala ima, uvjeti uvijek mogu biti bolji, ali to je još, kao što smo rekli, težak posao. Poanta svega je da se tu napravi jedna čvrsta baza, čvrsti temelj danas, sutra, da to bude klub koji će moći raditi, koji će moći puniti sam sebe sa djecom i igračima, znači omasovito sve. Ovim putem pozivam sve koji vole rukomet, sport, ne samo rukomet, nego da se uključe u bilo kakvu aktivnost, tim bolje za njih, za roditelje i za cijelo društvo u cjelini. Cijele pripreme rukometaši Hrvatske će odraditi u Livnu, a prije početka nove sezone, koja starta 21. rujna, odigraće dvije pripremne utakmice sa Dugopoljem i Iskrom.